Jedna od onih emisija u Sporta nedjeljom koju pomalo sa previše emocija, iako je cijeli sport nedjelj uvijek dobra emocija jer je sport u pitanju, ali kada je previše emocija, ponekad kažu da nije dobro, ali ovaj put je definitivno dobro. Mislim, ovaj put, ovaj razgovor koji ćemo sad voditi s našom Sandrom Paović, našom sportskom heroinom koja je predstavila svoju knjigu. Knjiga koja opisuje njen život, koja govori o njenom odrastanju, sportskoj karijeri, ozljedi, povratku, etc. etc. Ali ono najvažnije, Sandra je naše malo dijete koje svih ovih godina smo pratili kroz tvoju karijeru i ono što smo rekli i ozljedu, ali i povratak veliki. Sandra, zaista čestitke. Rođena da pobjeđuje naslov knjige koju si rekla, molim vas, morate pročitati. I ono što je najvažnije, nismo htjeli u ovom razgovoru razgovarati niti sa autorom, niti s roditeljima, niti sa HAO, niti sa Stolnim teniskim savezom, jer mislim da si sve ti u tom jednoj priči. Pa da, moglo bi se to i tako reći. Samo imala sam sreće da sam naišla na prekrasnog Željka Žuteliju koji je moju priču apsolutno napisao na poseban način, s toliko emocija, s toliko srca. Ja sam to pričala njemu 9 mjeseci sa toliko emocija da smo skupa i plakali, i smijali se, popravljali, ubacivali, izbacivali. To je bio jedan stvarno krvavi rad, bi rekla. To nije samo tako napraviti knjigu, jer morate se nekom potpuno otvoriti, morate nekom ispričati sve o sebi od mladih dana do svega u svom životu. Stvarno, doslovno svega. I ja sam se potpuno otvorila Željku i mislim da je knjiga fantastična. Školska knjiga je znači preuzela tiskanje i sve ostalo. Kvalitetna je, dali smo sve od sebe, ja sam dala cijelo svoje srce u knjigu, to je sportska priča, to je životna priča i moja najveća želja je da se pročita. Koja je poruka? Znamo od 2009. te proklete godine koja se dogodilo, to što se dogodilo, puno sportaša prolazi razne životne krize, nazovimo i tako, pa i uspijevaju se, ne uspijevaju vratiti, ali ti si na neki način ovu svoju ozljedu i recimo to tako poraz tog dana pretvorila u jednu veliku pobjedu, jednu životnu priču koju želiš poručiti nešto sportašima, a to je... Pa ništa, sportaši to mislim jako dobro znaju većina, da moramo gledati naprijed. Moramo gledati naprijed. Ja uvijek gledam naprijed, ja uvijek gledam kako ću pobijediti sama sebe. Ja uvijek gledam da me život ne pobijedi, da me situacija ne pobijedi, nekad ono, padnemo, razbijemo nekad i nos, ali se ustanemo i idemo naprijed. Jednostavno ja sam tako cijeli život funkcionirala. Imala sam jako puno padova, imala sam još više uspona i šta god se desilo, ja sam uvijek gledala naprijed. Tako sam i ovo, i kad se dogodila nesreća, ja sam samo htjela preživjeti, ja sam samo htjela pobijediti. Kad sam preživjela, onda sam samo htjela još pobijediti sebe. A kad sam pobijedila sebe, onda sam htjela još i još i još. I evo, došli smo danas smo ovdje i ja sam izuzetno ponosna. Jesam li dobro shvatio, ova knjiga nije poruka samo sportašima? Ma ne, ova je knjiga, ja ne znam, svako će možda na svoj način pročitati, kad knjigu pročita, osjetiti koja je njemu poruka. Ja sam samo htjela, znači, ispričati svoju priču potpuno iskreno i ja sam samo htjela nadati da će neko u njoj naći nadu, da će neko u njoj naći pozitivnu poruku i da će ona nekom biti motivacija i da će on nešto pozitivno izvući iz nje. Ako smo to napravili, Željko i ja, onda smo jako puno napravili. Ono što smo rekli u uvodu, emisija Sport nedjeljom puna emocija svih 12 sezona, pa moramo reći da kroz te sezone smo emotivno proživljavali puno sportskih događaja, puno uspjeha i padova, naravno i tvoji, ali definitivno uspjela si opet, rekao sam to u off rekordu, ne sramim se, 2 puta i je tu bila jedna knedla, dok su drugi govorili o tebi, ne tvoja suza, nego drugi govorili o tebi, jer na neki način lijepo je kad te dožive, pogotovo autor knjige, gospodin Žutelija, koji na neki način te nije ni poznavao do trenutka dok nije praktički prije 9 mjeseci te upoznao i krenuo u tu avanturu. Pa je, Željko me sad doživljava kao svoje dijete i to je stvarno, osim što je toliko kvalitetan autor i što je
znači cijenjen i u cijeloj Hrvatskoj. Ja sam jako ponosna da nakon što sam... Je slučajno bio susret između vas? Je, slučajno, ali kao što Željko kaže, on više ne vjeruje u slučajnosti. On mene danas gleda kao svoje dijete. A znači da kad sam mu ja cijelu svoju životnu priču ispričala, znači šta mogu više tražiti. Kad se nekom toliko otvorite i neko vas nakon toga voli kao svoje dijete, onda znate da ste dali sve od sebe. Ne? Sandra, ova knjiga je sad ugledala svjetlo dana u principu u periodu kada ti definitivno do duše onako još nije bila nekakav, nije bio neki stolno-teninski susret oproštajka, nije bila službena preskonferencija za opraštanje od aktivnog bavljenja, ali je li to definitivno točno, mislim, ideš li u tom pravcu ili je to gotovo definitivno? Pa da, ja sam odlučila prekinuti svoju karijeru, mislim da sam prekinula ju na vrhuncu, apsolutno, što je u jednu ruku jako dobro. Znači, otišla sam kao paralimpijska pobjednica, otišla sam, osvojila sam sve što se u paralimpijskom sportu dalo osvojiti i nikad ne bi pomislila da nakon 2008. godine, gdje sam bila na olimpijskim igrama sa svojom reprezentacijom zdravima, ću napraviti takav puni krug i da će se u 2016. godini biti paralimpijska pobjednica. Možda sam otišla na tužniji način nego što sam htjela, uz nekakve možda repove, možda neugodnu situaciju. Ja sam vrlo emotivna, ja sam jako iskrena. Ti će ga žao od onog nastupa na onoj preskonferenciji kad već spominjao taj detalj? Pa sve što sam ja rekla, znači i dalje stojim iza toga, sve što sam rekla ja mislim. Ja mogu samo reći, znači, da sam ja i paraolimpijskom sportu i sportu generalno i svim svojim suigračima i trenerima uvijek davala 100% sebe. Uvijek, znači potpuno 100% sebe. I ja sam znači onaj igrač koji je... Voli svoje trenere i voli svoju reprezentaciju kao obitelj. I ja kad to ne osjetim, i ja kad to nemam, ja onda ne mogu funkcionirati. I zbog toga je meni, znači, ja sam u stvari zbog toga otišla jer se tako nisam osjećala. Znači, ja se nisam osjećala kao član jedne obitelji, a ja sam se uvijek, znači, prije tako osjećala i smatram da sa svojim trenerom i sa svojom reprezentacijom moraš imati takav odnos. Naravno, trener je uvijek na vrhu. Ali moraš imati taj odnos da te neko voli, da te neko cijeni, poštuje i da imate odnos da bi dali sve jedno za drugo. Kad ja to nisam osjetila, ja jednostavno sam shvatila u ovim godinama, možda pred kraj karijere, da je vrijeme da odem. Brojni prijatelji, brojni sportaši, brojni stolnotenisači, brojni doktorski i liječički konzili, razni predsjednik Hrvatskog olimpijskog odbora, možda malo ljudi čast iznimkama iz paralimpijskog sporta. Pa je toliko prekrasnih ljudi se ovdje skupilo, meni se srce stislo kad sam ja vidjela, jer to meni toliko znači ta ljubav, potpora znači, koju su mi dali da sam im ja mogla to vratiti. Meni je najvažnije da sam im ja to mogla vratiti i da smo se mi ovdje danas skupili svi skupa, oni radi mene, a ja radi njih. Poštaj. I meni je, meni najljepše, ja sam danas toliko presretna. Što si ti rekao, znači možda je moj kraj mogao biti malo ljepši, ali to je život i to je sport, ne događaju nam se uvijek lijepe stvari, možda je emotivno, možda sam ja i preemotivno u nekim stvarima reagirala, ali kažem, eto, ja sam navikla na ono, svi za jednog, jedan za sve, tako nas je Neven naučio, moj trener Neven, tako nas jednostavno učio, ja ne znam drugačije i mislim da sam ipak otišla na vrhuncu karijere, mislim da sam za sport napravila puno, sport je napravio još više za mene, znači još više za mene i evo moram reći da sam ja danas sretna i zadovoljna. Trenerski posao, nemoj da sad, što, pazi, mi mislimo raditi, sad je negdje 487. pa do jednu 1980. emisije, dakle imat ćemo negdje 80 godina, nemoj da se ne družimo kroz emisiju Sport nedjelja. Pa da, to bi stvarno ne bi bilo dobro, posebno zato jer ja toliko volim stolni tenis i mislim stvarno da bi bila jako dobar trener i strašno me zanimaju mlađe generacije, da im prenesem svu svoju ljubav i za sport i za stolni tenis, da im prenesem sve što znam i svoje iskustvo i svoje viđenje sporta i kako bi sport trebao izgledati, način na koji sport, razmišljanje o sportu, jer mislim da mladima to danas treba i nadam se da će stvarno, evo, da li sa nekom institucijom, sa gradom, da li sa nekim klubom,
biti u toj funkciji, jer mene to zanima. Mene zanima rad u dvorani, mene zanima rad sa mladima i mislim da bi u tom dijelu bila jako sretna. Rođena da pobjeđuje, Sandra Paović, knjiga koja je ugledala svjetlo dana, koja ima apsolutno sve, od malih nogu do završetka karijere, ali vjerujemo vrlo brzo, Sandra, da će imati jedan svoj nastavak, a to je onaj trenerski dio, znači mora biti ova Rođena pobjeđuje dva, Koroki dva, a i onda mi reci, i ono što si spomenula, gle, danas, sutra, ako budeš ikad imala muško dijete, lijepa su ti imena Ante, želim ti svako dobro. Hvala. Uvijek smo bili uz tebe. Uvijek, ako ništa drugo mislima, pa evo, mali obol i dala emisija Sport nedjeljom u ovoj promociji, svi oni koji žele knjigu, za kraj, gdje je mogu naći? Znači, mogu je naći na policama školske knjige, znači u svakoj školskoj knjizi, a vjerujem i u nekim drugim knjižnicama, tako da nije problem dozvoljen. Nije, može se čak i internetski kupiti, znači preko interneta, tako da ako želite pročitati knjigu, nije teško doći do nje. I evo, ja vam je stvarno preporučam, ako nije dobra, vratite ju Željku. Sandra, hvala ti lijepa na razgovoru i puno životne sreće. Hvala lijepa, hvala što me pratite, hvala što ste danas bili ovdje.